zastupnik tijekom iznošenja rasprave ne smije svojim upadicama ili na drugi način ometati govornika. U ovom slučaju ste vi, gospodine Reiner, napravili tu povredu poslovnika jer je gospođa Raukar imala pravo obrazložiti povredu poslovnika koji se ticao uvrede i vrijeđanja. A svi mi ostali smo trebali također dignuti povredu poslovnika i imamo poslovniku na to pravo unatoč tome što ste vi... Ovako, dosta sad toga. Prvo, Srame, pa ja znam da se mojoj djeci molim vas, kolega tu... Prkačin, polako, polako. Dobijate opomenu, ne možete tako govoriti. Neću. Kolegica Raukar, dobijate opomenu, ne možete tako govoriti ni sa mjesta vikati drugima. Sram mene bilo jer ja znam da se moja djeca i unuci za 10-15 godina s njima ovdje moraju tući. Ja sam rat prošao. Ja sam rat prošao kao hrvatski vojnik. Ja nisam bio navijač onih koji su rušili Hrvatsku. Dakle, nijedan hrvatski vojnik, bilo koju odoru nosio, ne žali nad njihovom sudbinom, nego žale ovi koji su zanimljivo najveći poklonici lika i djela Josipa Broza Tita, koji je za svakog ubijenog civila koji je prelazio granicu nagrađivao onoga ko to učini. Molim vas lijepo, nagrađiva onoga ko to učini. Jer se ona država, dakle, mogla se braniti vatrenim oružjem, ova se ne smije braniti ni gumenom palicom. Što se to u glavama promijenilo? Pitao sam ih prošli put prije 10 mjeseci. U glavama se ništa nije promijenilo, nego se promijenila država. Bila je država koja je bila negator svega hrvatskog i oni su tu državu voljeli. A sad je došla hrvatska država koju oni ne vole. Treći, gospodin Barbarić. Gospodine Barbarić, ono što si rekao ovdje, iako se treba malo artikuliranije govoriti. Ono je priča za Hrvatski sabor, ali ono ministar mora objasniti u Evropi. Evropa mora znati što se događa u Bosni i Hercegovini. Evropa mora znati da ne postoji nikakva pretpostavka za građansku državu u Bosni i Hercegovini. A to će znati. Kao što rekao dva puta, ponovit ću treći put. Ako im se... Hvala. Ističe vrijeme, molim lijepo. Hvala. Poštovana zastupnica Raukar Gamulin digla je povredu poslovnika. U čemu je povrijeđen poslovnik? Povrijeđen je 283. Mislim, osim onoga što sam ja već izdao opomenu. 238, oprostite, vrijeđanje, ne omalovažavanje, vrijeđanje saborskih zastupnika. Radi toga sam ja dao opomenu, kolegi Prkačinu. Dakle, ajde, ja predlažem da se zaustavite, da ne moram i vama dati opomenu. Samo mi dajte, ne može se... Gospodine predsjedavajući, ako netko ustvrdi da sam ja, koja sam se zalagala za djecu bez pratnje, bila navijač Raukar. Onih koji su rušili Hrvatsku u ratu, to je nedopustivo. Kolegice Nema Raukar. Gospodin Prkačin ja jedini pravo na domovinski rat. Postoji i drugi branitelj. Opomenu. I moj suprug je bio branitelj u Hrvatskom ratu. Tko ima pravo meni govoriti da sam ja bila na strani rušitelja Hrvatske? To nema nitko pravo. Pa dajte mi 500 opomena. Hvala. Kolegice Raukar, ja sam kolegi Prkačinu zato dao opomenu. Ja vam sad neću dati opomenu, treću opomenu. Jer bi to značilo da vam oduzima pravo na riječ. Ne znam da li ste toga svjesni. Jel? Lijepo sam vam rekao, mislim da je sasvim jasno kako ja vodim ovu sjednicu i da želim da takve kvalifikacije, takvi razgovori među saborskim zastupnicima ovdje se ne događaju. Prema tome, mislim, čini mi se da postupam onako sukladno poslovniku, a molim i nas sve skupa da se držimo svi poslovnika. Poštovana zastupnica Orešković, jedinila povredu poslovnika. Izvolite. Zahvaljujem. Povrijeđen je članak 238, alineja 3, koji kaže zastupnik tijekom iznošenja rasprave ne smije svojim upadicama ili na drugi način ometati govornika. U ovom slučaju ste vi, gospodine Reiner, napravili tu povredu poslovnika jer je gospođa Raukar imala pravo obrazložiti povredu poslovnika koji se ticao uvrede i vrijeđanja. A svi mi ostali smo trebali također dignuti povredu poslovnika i imamo poslovniku na to pravo unatoč tome što ste vi već dali opomenu, jer stvarno nije primjereno slušati ovakve riječi.
Dragi gledatelji, hvaljen Isus, Bog Isus Krist, put istine i život. Evo jedan mali isječak, saborska svađa 2022. godina. Nije to ništa novo, saborska svađa, dobacivanje, bude teški liječi i tako. Evo, Ante Prkačin je imao slobodni govor i onda mu je u jednom trenutku Urša Raukar Gamulin nešto dobacila i on je rekao jednu ružnu riječ, pa to sam isjekao taj dio. Ružnu riječ je rekao, teška riječ, pa sam to isjekao, nije primjereno baš za ovaj moj video. I tako, znate, to je tako, znate, evo Hrvatska, vidite, Hrvatski parlament ili Sabor, visoko tijelo, evo, gdje se treba rješavati problemi, istinski, a ono bude uvijek malo tako. Što nije to, znate, i zato je Hrvatska u lošem stanju i tako, eto, Bog će sve popraviti. Znate, samo se trebamo Bog obratiti, Bog će sve s vremenom popraviti, samo se moramo strpiti, staviti Boga na prvo mjesto, koliko vidim, mnogi ljudi u Hrvatskoj stavljaju Boga na drugo mjesto, nažalost, i zato je tako kako je, znate. Evo, malo je Dalija Orešković, na kraju ovog videa, stala u obranu, jel, Urše Raukar Gamulin, a one su ti iz iste političke strukture, ali mislim da je prvenstveno stalo obranu, jel? Iz ženske solidarnosti i tako. Eto, toliko za video. Pozdrav!